Doktor Ante Starčević jedan je od rijetkih hrvatskih političara koji je ustrajno, nesebično i gotovo mučenički cijeloga života zagovarao slobodnu i neovisnu domovinu Hrvatsku. U najtežim okolnostima austro-mađarske hegemonije stajao je uspravan i nepokolebljiv, pa ga je narod još za života proglasio ocem domovina. Starčević se rodio 23. svibnja 1823. u ličkom selu Žitniku pokraj Gospića. Nakon sloma ilirskih iluzija sredinom 19. stoljeća, svojim je zagovaranjem samostalne Hrvatske, neovisno o Beču, Pešti i Beogradu, izrastao u tribunsku ličnost, kroz koju je, kako je ocijenjeno, provalila stoljetna mržnja naroda prema tuđinskom gospodstvu. U njegovo je doba osnovno pitanje bilo kako oblikovati modernu hrvatsku državotvornu misao na liberalno-demokratskim temeljima. Starčević je tu povijesnu zadaću obavio zajedno sa svojim istomišljenikom Eugenom Kvaternikom, odlučno zatraživši da se Hrvatska osamostali na temelju svojih povijesnih prava. Kvaternik je za tu ideju i poginuo u neuspjelom ustanku protiv tuđinske vlasti. Na čelu svoje Hrvatske stranke prava, koja je okupila borbeno građanstvo, Starčević je strahovao da bi Beograd mogao preuzeti hegemonističku ulogu Beča i Pešte. Zato se stalno suprotstavljao jugoslavenskoj ideji i svakoj politici koja bi odstupala od principa neovisne Hrvatske države. Živio je povučeno i asketski, pod stalnim udarima političkih protivnika. Martirijski je podnosio bezobzirne progone režima, pa je tako i osobnim držanjem djelovao na hrvatski narod jednako snažno kao i političkim idejama. No već za njegova života pravaška stranka raspala se na više frakcije. Tako se Starčevićevo pravaštvo i nije moglo samostalno izboriti za svoje ideje. Kad je Ante Starčević sišao s političke pozornice, njegovu je ulogu preuzeo Stjepan Radić, koji je hrvatsku državotvornu ideju ojačao uvođenjem dotad zapostavljenog seljaštva u nacionalnu politiku. Pokopan je u šestinama iznad Zagreba i mrtav je bio stalni izazov hrvatskoj politici. Mnogi su hodočastili na njegov grob i uzdizali ga kao velikana. Drugi su ga, pogotovo u razdoblju između 1945. i 1990. prešućivali i negirali, jer njegova državotvorna koncepcija nije odgovarala njihovim političkim pogledima.